Dragi kršćanski roditelji. Na krštenju ste preuzeli obvezu za svoje djecu. Vi ste rekli da se obvezujete da ćete svoje dijete odgajati prema Božjim zapovjedima, kako bi ljubilo Vaše dijete Gospodina svoga bližnjega, kao što nas je Krist učio, onda vas je svećenik, ili možda đakom pitao jeste li toga svjesni, vi ste rekli jesmo. Da, to je samo riječ iza koje moraju stajati dijela. Dalje stoji da riječ i primjerom budete svojoj djeci prvi primjer vjere. Vi ste svjesni da živimo u svijetu u kojem svi odgajaju djecu više nego vi. Bilo da se radi o medijima, možda ne toliko televizije koja je bila najutjecajniji medij, Može se internet preuzeo dominaciju, vaša djeca su stalno na mobitelima, u igricama, u čudima, a onda su u školama izblesirani ideološkim različitim postavkama, moraju neke stvari raditi koje se vama čine neispravne, učiti stvari za koje baš vi ne bi dali odobrenje. Pa doslovno kući morate učiti drugačije, učiti ih o svojoj vjeri da... Krist, naš Bog, koji iznad sviju ima svoja načela, drugčija načela, često od onih koji država ili neke veće tvorevine predlažu za vjerovati, za živjeti. Evo pa, to zahtjeva silan trud, to zahtjeva veliku žrtvu, to zahtjeva različitost, to zahtjeva čak i to da će vas djeca mrzati zbog toga što ih odgajate onako kako većinu djece njihovi roditelji ne odgajaju, ali to ne znači da ćete odustati, nego upravo morate ustrajati. Od, evo, od početnih stadija života vaše djece u kojem se sukobljavate sa toliko stvari, neću uopće navoditi primjere o čemu se sve rade, mislim da sami znate s čim se suočavate. Evo do upisa u škole, osnovne, srednje, vrtiće, fakultete, čuda, do traženja posla. Evo, stalno ste u sukobu sa onim što Krist nalaže. Naravno, u sukobu sa ovim svijetom koji, za kojeg je Krist simpatičan, ali nevažan lik. Pa neka vam Bog pomogne u vašem odgoju. Nimalo vam na tome ne zavidim evo kao svečanik, kao redovnik, trudim se pomoći vam u tom poslu.